Posna čorba sastojci potrebno je 150 g šargarepe, 100 g korena celera, 150 g krompira, 50 g praziluka, 200 g tikvica, 100 g crnog luka, 200 g belog pasulja, iz konzerve 1 kašika paradajz pirea, 800 ml posne supe. U 800 ml vrele vode razmutiti 1 kockicu za supu od povrća, 100 g čeri paradajza, 250 g šampinjona, 60 ml ulja začini, 2 kašičica aleve paprike, 2 kašičice suvog biljnog začina, 1–2 kašičice mlevenog bibera, po ukusu sušeni bosiljak i ruzmarin. Priprema očišćenu šargarepu, koren celera, tikvice i krompir isecite na kocke, praziluk na polukrugove, a crni luk sitno iseckati. Čeri paradajz isecite na četvrtina, a šampinjone na deblje listiće. Beli pasulj odcediti i dobro isprati. U odgovarajuću dublju posudu sipati ulje i staviti da se zagreje. Na zagrejano ulje staviti crni luk i malo ga propržiti, oko 2 minuta, uz mešanje. Dodati šargarepu, celer i krompir i pržiti uz mešanje 2–3 minuta. Ubaciti paradajz pire, promešati pa sipati supu. Promešati i ostaviti da se lagano kuva 30 minuta u poklopljenoj posudi. Zatim dodati čeri paradajz, pečurke, pasulj, tikvice i praziluk. Posuti sa svim navedenim začinima, promešati i nastaviti kuvanje još 15 minuta u polupoklopljenoj posudi. Poslužiti uz salatu po želji. Ova, jako ukusna, čorba toliko je bogata različitim sastojcima da će vas dugo držati sitim. Za najnovije recepti kliknite zvon like i subscribe.